Kad su šutjeli mnogi, kad je bilo najteže, kad se Bosna lomila pod teretom laži i mreže, ustao je jedan glas, bez straha i bez sjene. Ime mu je Slaven, pravda mu je znamenje. Nije pitao ko si, ni kako se zoveš, već kakvu državu u srcu nosiš. Jednaka za svakog, slobodna i čista, Bosna svih ljudi, to je njegova istina. Slavene glas Bosne, što se ne prodaje, što ne posustaje, za svakog čovjeka, za pravo i čast, ti braniš državu, ne narodna vlast. Slavene glas Bosne, pred sudom svijeta istina prolazi, Bosna je dom svih njenih sinova, i dok ima tebe, ona ne odlazi. Na papiru zakoni, u stvarnosti zid, al ti si pokazao da se može probit, ne puškom ni mržnjom, već riječju i znanjem, sa Ustavom u ruci i čistim stajanjem. Nisi tražio aplauz, ni kratku slavu, već ravnopravnost kao temeljnu stvar. Da ime i vjera ne budu presuda, da država vrijedi i kad je najtvrđa borba. Slavene glas Bosne, što se ne savija pred pritiscima, za dijete iz sela i radnika grada ti govoriš isto bez sitnica. Slavene glas Bosne, u Hagu, Evropi, pred svijetom cijelim nosiš poruku što boli i liječi. Bosna je jedna i to dijelimo. Nek znaju svi što crtaju granice, da ima Bosna svoje branitelje pravice. Ne u rovovima, već u riječima jakim, u istini koja ostaje, makar bila teška. A kad se jednom prašina slegne i historija presudi tiho i strogo, pisat će, bio je čovjek što je stao uspravno, kad je bilo lakše šutjeti i pognuti glavu. Slavene glas Bosne, ime ti nosi poruku slobode, dok ima pravde i ljudi što stoje, Bosna će trajati bez podjele, svi zajedno do slobode.